Dok sam još bio dijete, rat je pokucao na vrata. Pomislio sam, zar je ovo moj početak života? Gledao sam svijet bez odgovora i sna. Pitao se kuda vodi sudbina. Vuk i jagnje više nisu bili li zajedno. Sudbina nas odvede preko okeana daleko. Amerika nam pruži novi put i novi dom, al Bosna ostade zauvijek u srcu mom. Ostavio sam ljubav svoga djetinjstva, moju Bosnu i Hercegovinu, zemlju djetinjstva. Nikad je nisam izbrisao iz sjećanja, nosim je u svakom otkucaju srca. Ti si šećer moje jutarnje kave, žica moje gitare, najljepše pjesme. Ti si ljeto moje i toplina zime, šum mojih rijeka što doziva ime. Ti si otac, majka, sestra i brat, lijek za svaku bol i najljepši alat. Mir moga doma, ljubav bez kraja, bistra ko Neretva, jedina moja. Bosno i Hercegovino, ti si sve što imam. Svakim novim danom još više te volim i sanjam. Bosno i Hercegovino, nikad te ne zaboravljam. Gdje god živim, tebi se uvijek vraćam. Bosno i Hercegovino, na mundijalu sam uz tebe, nijednog trenutka ne ostavljam tebe. Ako Bog da, do finala ćeš stići ti, jer u tebe vjerujemo svi do posljednjeg mi. Od San Luisa do Los Angelesa, od Chicaga do New Yorka, jedna pjesma, jedna zastava, jedan glas. Milioni Bosanaca dišu kao jedan danas. Nek se ljiljani ponosno vijore, nek se zmajevi za novu slavu bore. Svijet će pamtiti ovaj pobjednički dan. Bosna i Hercegovina, naš vječni san. Bosno i Hercegovino, ti si moje sve, moja prva ljubav, moje proljeće. Bosno i Hercegovino, uz tebe stojim ja, do posljednjeg zvižduka, do posljednjeg sna. Bosno i Hercegovino, neka cijeli svijet zna, za tebe kuca naša srca sva. Ako Bog da, pehar će biti tvoj. Bosno i Hercegovino,